serce mi kratko seni, a pod tebi. Program obilježavanja 100. godišnjice Didakove smrti nastavljen je u ponedjeljak 31. siječnja, obilaskom njegove spomen kuće na Paoči i škole u Gradnićima u kojoj je završio prva dva razreda osnovne škole, nakon čega je uslijedio prigodan program u spomen na opismenjavanje Hercegovačkog puka. U utorak 1. veljače održano je humanitarno i karitativno fradidakovo djelovanje uz nastavak duhovne obnove, nakon čega je uslijedio humanitarni koncert duhovne glazbe fra Marina Karačića. Fradidak je 1917. godine spasio oko 20.000 djece od gladi, pa smo i mi tragom Fradidaka nastojali pomoći obiteljima s puno djece. Otvorili smo humanitarni telefon, organizirali ovaj koncert i vjerujem da smo prikupili do sada dosta novaca koje ćemo podijeliti obiteljima s puno djece. Evo, na taj način želimo malo nasljedovati Fradidaka u tom pogledu. Nastojali smo okupiti sve škole u Brotnju. Imali smo tri skupine djece iz osnovnih škola, iz osnovne škole u Bijakovićima, iz osnovne škole u Čitluku i u Čerinu. Po 30 djece ja sam njima objašnjavao o našoj župi, povijesti naše župe, kao i o Fradidaku, o njegovom životu. Željeli bismo da se i tako i nastavi dalje, da djeca dolaze i da upoznaju ovu župu i život Fradidaka, da to budu evo i skupine koje će redovito dolaziti u župu. Program je nastavljen i danas molitvom za duhovna zvanja uz izloženi presveti oltarski sakrament u staroj crkvi gdje se krstio Fradidak. Nakon toga prikazan je dokumentarni film o njegovu životu. Evo, dosta ljudi iz župe, iz okolnih župa pa i iz Hrvatske dolaze i mole se Bogu, tako da vide se ti plodovi duhovnosti i da je nekako župa živa, što je nama drago da se na taj način evo nekako podiže evo, i kod ljudi koji su nekako u ovom vremenu već 2 godine i u strahu i u nekom neobičnom stanju, upravo im treba ovo da malo se probude, da se malo zažive, upravo to činimo ovim duhovnim obnovama. Posljednjeg dana obilježavanja u četvrtak 3. veljače bit će upriličena proslava Svetoga Blaža, zaštitnika župe Gradnići. Program počinje u 11 sati procesijom s kipom Svetoga Blaža od stare crkve gdje se krstio Fradidak do nove crkve, nakon čega slijedi misno slavlje koje će predslaviti fra Iko Skoko, zamjenik provincijala Hercegovačke Franjevačke provincije, uz koncelebraciju ostalih svećenika.